O ovome naravno više zna naš gost iz Zagreba, istoričar Tvrtko Jakovina. Kakvu poruku šalje današnja slika iz Pariza? Na jednom mjestu čelnici zemalja koji su prije jednog vijeka ipak bili na različitim stranama. To je točno, iako veliki broj njih već jako dugo vrijeme nije ni u kakvom sukobu. Ovo je doista s jedne strane jedinstveno, jer od 2014. godine i njemački šefovi države zajedno sa ostalima iz Prvog svjetskog rata, dakle pobjednicima u Belgiji i na drugim mjestima gdje se na zapadu obilježavala tragedija Prvog svjetskog rata, čine to zajedno. I ovaj prizor predsjednika Macrona i kancelarke Merkel je zapravo najbolja potvrda te poruke koju su danas u Parizu slali, a to je poruka koja bi se, ja bih rekao, naročito na evropskom jugoistoku, ali ako hoćete Balkanu, trebala jako dobro čuti. Nacionalizam nije patriotizam, mir nam je najvažnija vrijednost i probleme u svijetu trebamo rješavati multilateralno i pokušati se dogovarati, a ne inzistirati na svojim partikularnim interesima. I to je otprilike ono što je slavljeno u Parizu, što će ovaj mirovni forum naglasiti. To doduše ne znači da svih ovih 80 državnika koliko ih je marširalo doista misle ono što je danas u Parizu bila glavna vijest. Kakva je danas percepcija Prvog svjetskog rata? Dugo je bio u sjeni Drugog svjetskog rata. Zapravo, ako hoćete, on će i ostati donekle u sjeni Drugog svjetskog rata. Drugi svjetski rat je bio jasniji po tome što je donio. On je bio puno brutalniji, iako u određenom smislu jest bio i nastavak onog što se već u Prvom svjetskom ratu dogodilo. U Prvom svjetskom ratu su mnoga od oružja već bila izumljena, dakle samo smo ih trebali usavršiti u Drugom svjetskom ratu i tako dalje. To su dva užasna, naravno, sukoba. Francuzima je više stalo do Prvog svjetskog rata, oni su tu imali i veće žrtve, i s jedne strane ima za njih veću simboliku i naravno lakše ga se zbog pobjede i prisjećati, barem čiste pobjede, ali znate, uvijek je poruka pomalo miješana. Britanski ulazak u rat na strani Belgije i Francuske je bio za njih potpuno logičan. Oni su uvijek štitili da nema hegemona na evropskom kontinentu, štitili su ono što je prilaz Britaniji, ali u isto vrijeme vode baš na osmanskom teritoriju rat kojeg ne možemo opisati drugčijim nego imperijalni rat. To je rat koji nije rat samo bijeloga čovjeka. U njemu sudjeluju ogroman broj trupa iz frankofonih zemalja Afrike, iz Vijetnama, Indijaca. Svi su oni, u Africi se vode borbe, čak Portugalci u Africi ratuju protiv njemačkih kolonija. Dakle, tu imate zaista jedan svjetski sukob i goleme žrtve koje dugo vremena nisu bile zapravo na pravi način, im nije dana nikakva počast. Što se tiče evropskog jugoistoka, naročito nekih zemalja, to se nije dogodilo sada. Nije se to dogodilo niti između ovog razdoblja 2014. i 2018. Što bi bilo logično, to je bila dobra poruka ili dobra šansa da se prisjetimo onih koji su pokopani u Ukrajini ili na Sočanskom frontu. Međutim, kod nas su uvijek važnije neke druge žrtve. Zapravo nas žrtve ne interesiraju, osim ako ne nose političke bodove, a ove nose manje političkih bodova. U kojoj mjeri Prvi svjetski rat odredio mapu današnje Europe? Jer neki će reći da taj rat predstavlja kraj 19. vijeka. Pomenuli smo, dakle, nestaju velika carstva, nastaju neke nacionalne imperije ili nacionalne države. Gledajte, velikim dijelom su to zapravo rezultati Prvog svjetskog rata što danas gledamo kada otvorimo političku kartu svijeta, počevši od Bliskog istoka i počevši od naročito i prije svega evropskih zemalja koje su, zahvaljujući pridruženoj savezničkoj sili, što su bile Sjedinjene Američke Države, zapravo stvorene ovakve nacionalne države u Poljskoj, Čehoslovačkoj, na području Jugoslavije, odnosno Kraljevina SHS. Međutim, taj proces naravno je odlazio i dalje u ovih stotinjak godina, kao što znamo. Međutim, to jest rezultat Prvog svjetskog rata. Ja vas mogu podsjetiti da je 2014. godine, kad smo govorili o početku
sukoba nakon Sarajeva, kada su svi zapravo gledali u tom što se dogodilo i pitali se kako je bilo moguće da svijet koji je surađivao, gdje mnogi nisu vjerovali da će čovječanstvo ući u sukob, kako je bilo moguće da završimo u sukobu koji će onda odvesti u smrt 15 milijuna ljudi i potpuno promijeniti jedan tijek povijesti. O tome se razmišljalo kada se gledalo na Ukrajinu, odnosno na Krim 2014. godine i kada se gledalo na Arapsko proljeće i ono što je kreirano u Prvom svjetskom ratu i nakon Prvog svjetskog rata s granicama koje očito su tjesne ili vrlo neudobne onima koji su ih tada dobili. Zbog toga je Prvi svjetski rat još uvijek aktualan, još je uvijek važan, ali 100 godina kasnije mi gledamo i na brojne političkom smislu loše posljedice ili problematične posljedice onoga što je on stvorio sa mirovnim procesima i konferencijama koje su tekle 18. i 19. A koliko je danas dubok trag posljedica Prvog svjetskog rata ovdje na Balkanu, koji je naravno i počeo, to svi znamo, na ovim prostorima, vidjeli smo i neke slike sa ulica Sarajeva? Gledajte, nas je Drugi svjetski rat ipak potpuno obuzeo i mi se zapravo nismo mogli riješiti Drugoga svjetskog rata. I ako gledate čak i onim zemljama koje su najviše mogle govoriti o Prvom svjetskom ratu, to je prošlo puno manje spektakularno, recimo u Srbiji, no što je to moglo. Moglo se možda iskoristiti, reći ću sada pregrubo, marketinški, Sarajevo 2014. godine bolje no što se to učinilo. Međutim, u Bosni i Hercegovini zbog unutarnjih podjela iz 21. stoljeća nije se moglo pogledati točno u 2014. U 914. U nekim drugim zemljama bivše Jugoslavije, kao što recimo Hrvatska, to je zapravo nepostojeći sukob. Mi o njemu nismo govorili niti jedan dijelić koliko smo trebali i koliko bi to možda zavrijedilo. Iako mi nemamo i sasvim točnih podataka o broju stradalih, ali način na koji se potpuno nezainteresirano pristupalo i onima koji su stradali na Soči, koji su stradali na srpskom bojištu, koji su stradali u Galiciji, a to su vojnici iz područja Slovenije i Hrvatske i Bosne i Hercegovine koji tamo odlaze, vi zapravo vidite da sva ta velika priča o žrtvama, o davanju digniteta onima koji je poginulih je zapravo prazna priča. Kad bi to bila ozbiljna priča, onda bi se reklo, hej, 130 tisuća vojnika je navodno poginulo u Prvom svjetskom ratu, možemo li znati gdje su oni i koliko je njih negdje pokopano? Međutim, to je sve skupa nevažno. Koncentriramo se samo na ono što iz prošlosti nosi u sadašnjosti politički probitak, a to znate da možemo manje više svesti na jednu ili dvije godine iz Drugog svjetskog rata i 90. Hvala puno što ste govorili za naše vijesti. Čuli ste iz Zagreba istoričara Tvrtku Jakovinu.